Miris pečene slanine širio se kaptolom. Nekoliko ekipa se okupilo i okušalo u pečenju slaninske ruže. Peče se na način da se nareže na kockice i kad se ispeče, u tome se uživa i nema tu neke filozofije. Bilo je to svojevrsno natjecanje, tko će bolje pripremiti i ispeći te tako dobiti što kvalitetniju, sočniju i hrskaviju slaninsku ružu. Sve to odigralo se u sklopu takozvanog slan vina u Kaptolu, jedinstvenog festivala slanine i vina. Starija manifestacija je bila ocjenjivanje vina, jel, i onda smo je poslije oplemenili sa ovim natjecanjem u pečenju slaninske ruže. Jel, na neki način, evo, to i je jedan idealan spoj naše tradicionalno jedno i drugo, i evo, na taj način nastavimo i popularizirati naš kraj, naša vina, ali naravno i ovaj dio, jel, imamo i dosta OPG-ova koji se bave proizvodnjom suhomesnatih proizvoda. Su organizatori i tamošnja udruga vinogradara, vinara i voćara Vino Cup, koja je organizirala i dodjelu nagrada te kušanja vina koja su bila na 15. županijskom, 8. međunarodnom te 6. međužupanijskom ocjenjivanju. Zasebno je ocjenjivan i Pinot Sivi, i to po 6. puta na državnom nivou. Ipak posebnost manifestacije Slan Vin u Kaptolu je javno ocjenjivanje. Javno ocjenjivanje vina ocjenjujemo svi. Znači, to su vina koja su donešena sa ocjenjivanja zlatna vina i koja će kušati široki puk i doneći svoju ocjenu i kako će. I onda to nazovemo nekako javno ocjenjivanje. Javno ocjenjivanje održano je po 5. puta. Ideja se svidjela i posjetiteljima, a koji su čaše pripremili te tako kušali vina sva redom. Da je kvaliteta kapljice bila odlična potvrđuje i kako je više od 50% njih dobilo zlatnu plaketu. Za sad sam jedan red, sad idem pojest nešto popit vode pa idem u drugi red. Radi se jako puno na kvaliteti. Jako dobra su vina, tu nema priče uopće. Podrška je manifestaciji stigla iz Mađarske i tamošnjih prijateljskih općina, ali i vinara iz Zadarske županije Nadina iz općine Benkovac. Kao najbolje vino pokazala se ledena berba Graševine iz 2018. godine vinarije Perak. Uvijek nam je drago vratiti se u Kaptolu i sudjelovati na ovim lokalnim manifestacijama. Znači nama puno za promociju naše vina i znači puno za promociju Kaptola, mjesta i ovoga ocjenjivanja vina. Po prvi put smo tu, radovali smo se ovom dolasku. Što se tiče vina Kutjevačkog vinogorja i Kutjevačkog kraja, ne treba uopće posebna priča, znamo da je to jedan od najboljih vinogradarskih položaja u Hrvatskoj. Jedva smo dočekali da nakon korone krene ponovno Vino Kap i Slan Vin, svoj tradicije vina i slanine, jer to se baš lijepo podudara. Vino i vinogradarstvo posebna je priča Kaptolačkog i Kutjevačkog kraja. Turistički je to potencijal na kojem se radi da postane što prepoznatljiviji. Osnovali smo turističku zajednicu 4 općine koja u 2 godine postane, godinu i pol praktički napravila velik pomak. Dobili smo novih smještajnih kapaciteta u samoj općini, jel, našoj i na području ove 4, tako da ide to u jednom pozitivnom smjeru. Važno je samim tim da našim posjetiteljima, gostima koji dolaze na područje Zlatnoga Papuka, ali i šire, pružimo ono što je lokalno, što je domaće, što je zdravo, ekološki proizvedeno, da im pokažemo sve ono što Slavonija nudi. Sastojci su tu, kvalitetna kapljica, bogata gastro ponuda, veliko srce i domaćinstvo lokalnog stanovništva. Još treba napraviti kvalitetan recept, jer Kaptolački i Kutjevački kraj ima sve preduvjete da postane turističko središte Slavonije.